To se sve snimalo, ali nema veze. Sad ćemo mi drugi dio. Dobro. Sad ćemo mi drugi dio. Dakle, lijepo si počeo koji je prvi uvjet kompetentnog roditelja da ima i željeno dijete. I najvažnije. Najvažnije. Sad idemo dalje. Sad jednako važno je to da roditelj osjeća i zna prenijeti svoje osjećaje na dijete. Djeca rastu od ljubavi. I u najtežim uvjetima, u silnom siromaštvu, neimaštini, ja sam sretao radeći sa različitim obiteljima, djecu kojoj kad ovako malo zaslinite prst pa obrišete obraz, vidite da je ispod rumeno. Ono je vedro, veselo, pametno, svašta zna, ali živi u bijedi i može uz dovoljne količine iskrene ljubavi, dakle nema opet glumljenja, iskrena ljubav, ljubav bezuvjetna, daje mogućnost djetetu da se kvalitetno razvija. Naravno, silno je važno i postaviti određene granice. Dijete treba znati što je dobro, a što je loše. Treba znati do kuda može ići, a gdje je već zabranjena zona. Jel ti to govoriš da se ne treba sve pustiti? Pa ne treba se sve pustiti, ali se treba pustiti da dijete isproba. Ono ima potrebu, o tome sam već pričao tamo kod onih tipova roditeljstva. Dakle, treba dijete znati šta je dobro, kada treba ući u priču, gdje je njemu prisutnost poželjna, gdje je manje poželjna. Treba znati šta je u principu dobro, a šta je loše. Na toj određenoj dobi. Na svakoj dobi, malo po malo se diže letvica. Evo, lijepo smo sada, sad ćemo ići dalje. Dobro.